Nagledali smo se različiti prevara u gaming industriji. Sjetimo se Divisiona, No Man's Sky, Killzone s PlayStation 3. Međutim, nikad nismo doživjeli prevaru u ovakvom obliku. Da netko prešuti baš toliko bitnih i pozitivnih stvari u jednoj igri? Ne. Death Stranding nije walking simulator. Radi se o kompleksnoj igri s dubokom pričom koja inovira kao ni jedna druga velika igra. Svijet je pogodio i porušio čitav niz eksplozija. Amerika je razbijena, ljudi su odsječeni, a svijetom su zavladali takozvani BT-ovi koji su došli iz svijeta mrtvih. Ljudi su se zatvorili u gradove, a opasnost raste iz dana u dan. Ovaj gospodin, Sam Bridges, jedan je od rijetkih koji se usudi izaći van i pomoći ljudima dostavljajući potrepštine. Ne jer je dobar čovjek, već mu je to samo posao i nije mu stalo do ničega. Osim Emily, voditeljice velike ekspedicije na zapad koja završi loše. Sam kreće na put preko čitavog kontinenta kako bi je spasio, a usput će napraviti ono što Emily nije uspjela. Povezati svojevrsnim internetom sve gradove i ljude koji godinama nisu čuli jedni za druge. Povezivanje je u Death Strandingu sve. Osim što povezujemo gradove, povezujemo se s drugim igračima kao u nijednoj drugoj igri do sad. Iako ih ne vidimo, s drugim igračima dijelimo objekte i poruke putem koji se međusobno upozoravamo na opasnosti i dogovaramo gradnju objekata. Kad vam se drugi igrač lajkom zahvali na pomoći, osjećaj neopisiv. Pronalazit ćemo na tuđe izgubljene pakete i isporučivati ih, ili pak napraviti spremište gdje će ih neoštećene moći preuzeti netko drugi. Dostavljanjem paketa raste povezana s gradovima, a što je ona veća, uključavaju se novi gadgeti, oružja, vozila i neki drugi oblici transporta. Ipak, da igra ne bude prelagana, objekte drugih igrača ne možete vidjeti sve dok grad kojim pripadaju niste spojili na mrežu. Tako je svaki dolazak na novu lokaciju izazov za sebe. Kretanje je odlično izvedeno, ali traži određeno navikavanje, dok balans tereta igra veliku ulogu u svemu. Dionice hodanja nisu preduge, taman toliko duge da izazovu vještinje penjanja i balansiranja, a osjećaj zadovoljstva kad se približavate kraju dodatno pospješuje ovakva genijalna glazba. Slušajte i opustite se, vjerujte mi, često ćete u ovakvim situacijama stati, odmoriti mozak i uživati u pozitivi koja barem nakratko oboja ovaj tumorni svijet Death Strandinga. Jednom kad povežemo novu lokaciju, unutar pripadajuće regije možemo graditi i koristiti građevine drugih igrača. Tu Death Stranding pametno zaobilazi moguće frustracije i olakšava kretnju već savladanim terenima. Gradit ćemo generatore, skloništa, save točke, spremišta, mostove i autoceste. I ne samo to, nego jako puno zabavnih gadgeta i ostalih sredstava za transportaciju koje vam ne želim i ne smijem otkriti. A toga ima jako puno. Igra se ponekad pretvara u pravu pravcatu pucačinu gdje vam prijete različite skupine ljudi. Napucavanje se može svrstati uz najbolje TPS-ove današnjice, međutim, doživljaj kvari nepostojeći cover sustav koji je ipak must have danas. Ovo niste očekivali i tu je Kojima sakrio i zabranio nam detaljno pričati o tome. Ali kroz igru je moguće ključati čitav niz oružja koji je duži od nekih igara kojima je napucavanje primarna svrha. Granate, puške, raket launcheri itd. itd. Sigurno ste se pitali čemu služi ova beba na Samovim prsima. Beba uz pomoć senzora može otkriti poziciju BT-a. Kako ubiti nešto što je nevidljivo? Sam je poseban između ostalog i po tome što njegova krv nalazi štetu BT-ovima. Stoga su razvijena oružja koja sisaju Samovu krv za municiju, što stvara odličan taktički element u ovakvim borbama. Ipak, BT-ovi su opasni i često ćete poželjeti nikako ne imati posla s njima. A tu se stvaraju situacije kao ovakva, gdje koristimo stead, zadržavamo dah i umirujemo dijete da nas BT-ovi ne čuju. Igra u ovakvim situacijama briljira. Atmosfera je napucana kao u malo kojoj igri i prve susrete ovakvog tipa nećete nikad zaboraviti. Death Stranding izgleda fantastično. Grafička kvaliteta nije toliko visoka kao u nekim drugim open world igrama, međutim, vizualni stil je predivan i često ćete zastati diviti se ovakvim pogledima. Da, na onu gore planinu se možete popeti. Tehnički se igra vrti u glatkih 30 FPS-a. Guerrilla Decima engine odradio je odličan posao, a nekih značajnijih bugova pa i nema baš.
Zaista sam impresioniran tehničkom izvedbom koja je al pari ostalim velikim PlayStation ekskluzivama. Dakle, bez mana. Glazba je fantastična, za trenutke poput ovog sad živite i malo igara koje sami odabir glazbe može podići na ovakvu razinu. Zvukove igre su realni te bi se usudio reći kako je glazbena podloga jedna od najkvalitetnijih u industriji. Neću i ne želim vam previše otkrivati u priči. Vjerujte mi, ovakvu priču želite od početka do kraja otkriti sami. Recimo samo kako je Kojima ostao vjeran svojem osebujnom stilu, pa Death Stranding obiluje kvalitetnim pisanjem, pamtljivim izjavama, kontroverznim detaljima i više nepredvidljivim nego predvidljivim razvojima događaja. Međutim, dok su ostali likovi odlično razrađeni i neki od njih ćete dugo pamtiti, Sama kojeg je otjelovio Norman Reedus nećete pamtiti po ničemu. Iz nekog razloga Sam nije dobio pažnju kao ostali likovi. Propušteno ga detaljnije razraditi, a iako je Sam najbitniji lik u igri, često ćete se nepravilno osjećati samo kao dostavljač. Ne znam je li to do glume ili do Kojiminih uputa, ali Sam je izuzev nekih scena onako nekako isprazan. Čak i kad je ljut, kod Sama se takva emocija baš i ne osjeti. Možda i najveće razočaranje je Samova konekcija s djetetom, gdje se osjeti emocionalna konekcija, međutim propušteno je ostvariti povezanost kako su imali parovi u nekim drugim igrama. Ipak, priča u globalu ne pati previše, jedna je od najzanimljivijih igrama u posljednje vrijeme. Međutim, ostaje žal i ovo po pitanju priče nije najbolja Kojimina igra. Potencijal koji je Death Stranding po pitanju priče propustio do kraja realizirati nadoknadio je iznenađujuće kvalitetan i kompleksan gameplay kojem ćete se vraćati i zbog kojeg ćete iznova prelaziti igru. Vjerujte mi, kao recenzent se osjećam izmanipulirano jer ne smijem otkriti najmanje 70% gameplay elemenata, što je vjerojatno i dio nekog Kojiminog masterplana kojem će recenzija biti samo jedan element ove igre. Igre koja je više od igre i vi je već sad igrate samim gledanjem ove recenzije. Danas ne postoji igra koja na ovakvoj razini povezuje igrače. Death Stranding je sam po sebi izrazito tmurna igra, prepuna kontroverznih tema i teških sudbina. Međutim, čitavi taj pesimizam anulira pozitiva koja proizlazi iz suradnje igrača. Suradnje igrača koju ne vidite, ali ih itekako osjetite. Teško je opisati i ocijeniti igru koja je prva u novom žanru. Igru kakvu nitko nikad prije nije igrao. Igru koju Kojima nije želio prikazati onakvom kakvom ona jest. Na posljedku, kako ocijeniti igru koju nisam nikad završio? Da, Death Stranding se nastavlja i nakon što priča završi. Igrači i dalje surađuju, grade i spajaju odvojene dijelove Amerike. Čak i poslije 90 sati igranja Death Stranding ne dosađuje. A igra tek započinje sad kad vi dragi gledatelji krenete igrati. Kupite Death Stranding, neće vam biti žao. U vrijeme monotonih igara u kojem su inovacija tek novi tipovi mikrotransakcija, jedna igra koja je inovira na ovakav način zaslužuje svaku kunu. Death Stranding je unatoč određenim problemima jedna od najboljih igara današnjice. A kako biste pročitali još više dojmova koji nisu stali u ovaj kraći format video recenzije, bacite oko na našu pisanu recenziju. Link je u komentarima.